Ispričat ću vam dvije priče. U siječnju 2002. Nika ima 3 godine. Sjedi u dnevnom boravku, gleda crtiće, čuje kako se mama i tata svađaju. Čuje zvukove koje čuje svaki dan i osjeća se krivom za tu svađu jer nije dobro pospremila igračke. Nika odlazi u svoju sobu, plače prije spavanja. Osjeća se tužnom jer misle da se mama i tata svađaju zbog nje. Sljedeće jutro nitko joj se ne obraća za kuhinskim stolom. Nika se osjeća nevidljivo. Iste te godine, na drugom kraju Hrvatske, predivno je sunčano poslije podne. Kika i Seka trče za mamom, ali ne mogu je sustići. Mama je odlučila otići. S obzirom da ju nisu uspjele uloviti, ostaju same kraj ceste dok lagano pada noć. Vraćaju se u kuću tek kasno navečer kada se tata vratio iz popodnevne smjene. Ne razumiju zašto je tata ljut na njih jer je mama otišla. No čule su ga kako govori da sam vas sve tri više tukao kada bi hodale po selu, ovo se ne bi desilo. 5 godina kasnije, Nika i dalje živi sa svojim roditeljima. Sada ide u osnovnu školu. Zadaće joj iz dana u dan djeluju sve teže, te učiteljica ljutito na jednom od sati matematike pita: pa dobro Nika, zar ti ništa ne možeš riješiti točno? Reci mami i tati da moraju raditi s tobom kod kuće. Učiteljica pritom ne zna kako izgleda Nikino pisanje zadaće kod kuće. Kada se razboli, roditelji ostavljaju s uputom: ako ti temperatura prijeđe 38 stupnjeva, otuširaj se hladnom vodom. Ne mogu si priuštiti ne otići na posao. Nika nikada nije bila na rođendan od prijatelja iz razreda. Nika nikada nije trenirala sport i nikada nije dobila poklon za Božić. Ali zato je uvijek, baš uvijek, ona bila kriva za sve loše što se dešava u obitelji. Na drugom kraju Hrvatske, 5 godina kasnije, Kika više ne živi sa svojim roditeljima. Već 4 godine živi u dječjem selu sa starijom sestrom Ana Marijom, gdje za njih brine SOS mama. Kada se razbolila i nije mogla hodati, SOS mama je od tog trenutka brinula o svim beskonačnim odlascima kod doktora i na razne pretrage. Kika ne zna što se događa. Sve što zna je da ima dijagnozu, iako je ni riječ dijagnoza nisu objasnili. No čula je kako govore nešto kao bolest perifernih živaca i da je to najvjerojatnije posljedica manjka brige u biološkoj obitelji. Kika zna da ne bi smjela stajati previše na nogama, a rolanje je najdraža aktivnost. Isto tako zna da SOS mama svaki dan broji minute koliko je provela na rolama i tjera je da se vrati nazad. Iako je to samo posao, SOS mama brine o njoj svake minute svakog dana. 2020. je. Danas Nika nema završen fakultet, jer je bila prisiljena raditi i ulagati u kuću. Najbolnija točka joj je kad joj netko spomene fakultet, jer je oduvijek sanjala o knjigama i učenju. Kada je skupila hrabrost tatu tražiti 150 kuna na upis za visoku lokalnu školu, razbacao je sve njezine knjige po sobi i rekao da nema šta ona studirati, nego raditi. Nika je oduvijek bila prepuštena sama sebi. Zbog čestih komentara da nije dovoljno vrijedna, danas ne može ništa i osjeća se krivom za sve. ...2020. je za Kiku najbolja godina u njezinom životu. Trenutno studira i ove godine je dobila prestižnu svjetsku nagradu. Kika je počela ostvarivati svoje snove i samo nebo je granica. Počela je sve više pričati o svom djetinjstvu i shvatila je koliko je lakše što više priča o tome. U studiji Kika se u školi do instruktora ronjenja. Sa svojim ronilačkim centrom odlazi na more i čisti podmorje od smeća. U slobodno vrijeme najviše voli trenirati boks.
Kika je okružena ljudima koje voli i najbitnije od svega, sretna je. I najbitnije od svega, sretna sam. Sretna sam što nisam živjela sa svojim roditeljima. Sretna sam što sam živjela u domu. Danas sam sretna što je Kikina priča zapravo moja priča, a jednako lako je mogla izgledati kao Nikina. Niti jedno dijete ne bi trebalo živjeti u disfunkcionalnoj obitelji samo zato što je njegova. Iako postoje različite priče i različita iskustva, ja sam s vama danas podijelila svoju. Zato što postoje dječji domovi koji djeci pružaju novu priliku za život. Zato što postoje divne udomiteljske i posvojiteljske obitelji. Zato što trebamo pričati o udomljavanju i pravoj brizi o djeci. O brizi kako svako dijete zaslužuje. Zato što je moja priča primjer toga da nije najbolje da dijete ostane u obitelji ako obitelj ne funkcionira.